devetnaest. Nicen. U kuhinji. I kökenet. Imaš li novu kuhinju? Ha du et nyt köken? Što ćeš danas kuhati? Vad well, for noget well, mad vil du lave i dag? Kuhaš li na struju ili na plin? Ha du et el eller et gaskomfur? Trebam li narezati luk? Skal ja Trebam li oguliti krumpir? Skal ja skrali Trebam li oprati salatu? Skal jeg vaske salaten? Gdje su čaše? Hvor er glasene? Gdje je posuđe? Hvor er serviset? Gdje je pribor za jelo? Hvor er bestiket? Imaš li otvarač za konzerve? Har du en dåseåbner? Imas li otvarac za boce? Har du en oplukker? Imas li vadičep? Har du en proptrækker? Kuhas li juhu u ovom loncu? Laver du suppen i den her gryde? Pržiš li ribu u ovoj tavi? Stajer du fisken i den her pane? Pečeš li povrće na ovom roštilju? Griller du grøntsagerne på den her grill? Postavljam stol. Jeg dekker bordet. Ovdje su noževi, vilice i žlice. Her je knivene, gaflene, oskijene. Ov Ovdje su čaše, tanjuri i salvete. Her je glasene, talaknene og servietterne.